Moji dragi gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam reći što će se dogoditi sa vašim tijelom ako odlučite jednog dana 15 dana zaredom konzumirati vodu sa sodom, bikarbonom i limunom. Ovo prevedeno znači ako znate umjereno i pravilno konzumirati ove nevjerojatno bitne i zdrave sastojke za naše tijelo, mogli bi jednostavno i lako poboljšati vaše zdravlje. Soda, bikarbona i limun sastojci su koji imaju mnoge prednosti za naše zdravlje, ali i za čišćenje kućanstva. Zdrava prehrana, čiji su sastavni dio soda, bikarbona i limun, ima prednost za zdravlje jer oni alkaliziraju. Kombinacija limuna i sode bikarbone ima alkalizirajući učinak na naše tijelo, što pomaže kod acidoze, to je stanja prekomjerne kiselosti u krvi, koja nastaje kada bubrezi ne izbacuju kiselinu iz tijela ili kada tijelo proizvodi previše kiseline. Također je odlično sredstvo za zdravlje bubrega jer pomaže izbaciti toksine iz tijela. Prevedeno znači pravilno umjereno konzumiranje vode, sode, bikarbone i limuna vam izvanredno djeluje na detoksikaciju tijela. Naravno, odmah bolje vam je funkcija bubrega, bolje vam je funkcija jetre. Iste sekunde umjereno konzumiranje ovoga krasnog napitka može vam značajno pomoći kod probavnih poteškoća. Relativno lako može vam smanjiti žgaravicu, gastritis, ali i napuhanost, nadutost i slične vrste tegoba. Ono što možemo reći je reguliraju razinu LDL kolesterola, lošega kolesterola i poboljšavaju kardiovaskularno zdravlje. Ono što je najbitnije za zdravlje je održavanje pH ravnoteže u tijelu. Idealna vrijednost pH krvi trebala bi biti blago lužnata oko 7,4 pH, ali stvaranje idealne svakodnevne razine pH u tijelu može biti teško. Toksini kojima smo izloženi kroz hranu, okoliš, način života i stres mogu dovesti kiselost organizma koja pogoduje širenju kancerogenih stanica. Korištenje sode bikarbone može pomoći u usporavanju stanica kancerogenog tipa i uravnotežiti unutrašnjost tijela, tako da stanice ne mogu preživjeti i u ovom slučaju raka, što je izvanredno bitno za reći. Dakle, kiselost tijela je izvanredno stanište za oboljevanje našega tijela, isto tako za nastanak samoga raka. Konzumiranje sode, bikarbone i limuna ima potencijalno antikancerogena svojstva, što naravno svako od vas bi poželio. Ono što možemo dalje reći, kad naše tijelo postane kiselo, podložnije je bolestima. Kada su soda, bikarbona i limunova voda alkalni, pomaže u održavanju zdrave pH ravnoteže. Vrlo je korisno u acidozi kada bubrezi ne mogu ukloniti dovoljno kiseline iz tijela i kada tijelo proizvodi veliku količinu kiseline. Djeluje kao nevjerojatan detoksikator bubrega i pomaže u čišćenju bubrega uklanjanjem toksina. Jedan od onih blagodati, recimo redovito konzumirajući sodu, bikarbonu, vodu i limun, može vam pomoći u prirodnom mršavljenju. Naravno, ako prakticirate redovito najzdraviji režim prehrane na svijetu koji se naziva isprekidani post, o kojima sam pisao u mojoj knjizi, i ako umjereno koristite sodu, bikarbonu, vodu i limun, imat ćete ubrzano sagorijevanje masnih nazlaga na potpuno prirodan i siguran način. Ova nevjerojatna kombinacija sode, bikarbone i limuna vrlo je korisna za čišćenje jetre. Sastoji se od vitamina C, antioksidanasa i kalija. Ovo piće pomaže u uklanjanju otpada i toksina iz jetre. Što više, limun potiče proizvodnju enzima u jetri, a također pomaže u apsorpciji hranjivih tvari i uklanjanju otpada. Antiseptička i antiupalna svojstva ovih dviju namirnica pomažu kod liječenja uzroka kao što su smanjenje, zapravo pomaže kod akni i drugih nepravilnosti na koži. Neujednačeni ten kože problem je mnogih, a ako želite izgledati svježije, imati bolji ten, soda, bikarbona i limun su jeftini sastojci koji vam mogu pomoći. I generalno ovako razmišljajte, vi uvijek možete razne kombinacije mješavine sode, bikarbone, vode, limuna čak koristiti na vaše lice, pa čišćenje vašega lica na potpuno prirodan i siguran način, samo naravno morate pronaći pravilne recepte kako se to koristi, ali generalno umjereno korištenje sode, bikarbone, vode i limuna čak vam i iz ovdje situacije može pomoći. Jedan od interesantnih informacija je da vam može ova zdrava kombinacija pomoći u zdravlju vaših zubi i usne šupljine. Bijeli zubi mogu pospješiti vaš osmijeh i poboljšati vaše samopouzdanje.
Sreća, ne morate trošiti mnogo novca na proizvode kako bi ih učinili bijelima. Možete ih izbijeliti uz pomoć sode bikarbone i limuna. Pomežete pola čajne žličice sode bikarbone s par kapi limunovog soka ili vode. Zatim smjesu namažete na zube koristeći prst ili četkicu. Ostavite da smjesa stoji na zubima 2 minute pa isperite sodu bikarbonu iz usta, operite zube sa pastom za zube. Sam postupak se može ponoviti svaki drugi dan. Kombinacijom sode bikarbone i limunovog soka ima mnoštvo zdravstvenih blagodati kao što smo rekli: detoksikacija tijela, ravnoteža pH vrijednosti, poboljšanje probave, imunološkog sustava, zdravlje srca, štite kožu, jetru, čak i sprečava nastanak ostalih bolesti. Jedna od onih preporuka je kako bi zapravo trebala biti sodu, bikarbonu, vodu i limun. U 200 ml vode promiješajte jednu malu žličicu sode bikarbone, dobro promiješajte i dodajte recimo sok od 1/4 samoga limuna. Iscijedite limun u samu vodu, to sve lijepo promiješajte i nemojte naglo popiti odmah cijelu tu tekućinu, nego pomalo pijuckajte kroz recimo jedno pola sata. I realno ovakvu vrstu tekućine možete piti 15 do 30 dana zaredom, ali obavezno nakon toga trebate raditi pauzu da bi omogućili svome tijelu najzdravije mogućnosti zapravo poboljšavanja zdravlja, a da potencijalno ne naškodite svome zdravlju. Zadnjih 25 godina usavršavam specijalne načine liječenja mojih pacijenata. Danas mogu reći sa velikom srećom i zadovoljstvom, liječim i pomažem tisućama osoba diljem svijeta svake godine. Moji programi prirodnih liječenja i nutricionizma su napravljeni na osnovu moga iskustva rada sa pacijentima i izučavanja. Isto tako koristimo specijalne medicinske metode u mojoj ordinaciji ukoliko je to potrebno. Ali svi vi moji dragi gledatelji koji imaju dosta bolesti, dosta vam je bolova, tegoba, dosta vam je lošeg načina života, dosta vam je korištenja kemijskih, sintetskih lijekova koje već čine sve gorim, lošijima i da nikada se zapravo ne možete izliječiti. Nazovite Mario Lab centar iz Zagreba u Hrvatsku. Na broj telefona +385 98 9179 Ovo su moji brojevi telefona moje ordinacije. Javite se slobodno i Viberom ili Whatsappom. Ili posjetite nešto što se naziva mariolab.hr. To je moja službena oficijalna web stranica gdje imate danas kupiti čak 3 moje knjige koje se nazivaju Isprekidani post, Tajna zdravlja i dugovanja, što je prva knjiga, i druge knjige dvije se nazivaju Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio i Čudesni prirodni lijekovi, naravno drugi dio. Moje znanje i iskustvo koje stječem desetljećima sam stavio u moje knjige, ali primarno vam želim reći, svi vi koji ste sad me slušali iz Amerike, Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Azije, Europe, Afrike, Australije možda, znajte da možete odmah sada nazvati moju ordinaciju, jer vam ja danas upravo radim svakodnevno sa pacijentima iz cijelog svijeta i mislim da imam veliko znanje da vam za vaše potrebe napravim specijalan program liječenja. U ordinaciji se možete doći, ali isto tako ne morate dolaziti u moju ordinaciju jer vam svakodnevno radim upravo ove telefonske konzultacije. Ja u ordinaciji prema vašim potrebama sastavim program prirodnog liječenja i nutricionizma i kompletan program dobijete direktno na vaš e-mail zajedno sa mojim knjigama i onda ćete prvi puta u životu znati kako se sa zdravim načinom života i prirodnim lijekovima liječite prirodno, sigurno i bez nuspojava. I vjerujte mi na riječ, ako pratite moje programe prirodnih liječenja, praktično ne postoji niti jedna bolest na ovom svijetu koja se ne može prevenirati i spriječiti na potpuno prirodan i siguran način.